When the truth is found to be. Svečano uručenje, se snima ono, jel? Svečano uručenje našega, evo vidite ovdje, World Legal Cupa za čovjeka koji je bespravno došao iza mene, ali moj se, ja se ne računam. Nego bi drago bilo da to sve lipo ide tamo, pa da oni stave na stranicu i da se družimo i da dođete i drugi put i tu je najviše i najveća nesreća. I evo ti želim ovo predat. Prije kad god bude bila regata, bit će ovih spize i svega i dođite na svaki put i to je to. Evo ovako, ti si došao tamo neki ne znam koji si došao, razumiješ? Nije važno koji je čovjek došao, ali meni taj čovjek, evo ovako postirani, gaća je došao ovdje, potrošili su onako benzine i sve onoga. Želim ovako, evo vidiš ovdje piše prvo mjesto World Legal Cupa, dogodine ćemo iste ovake napraviti, bez godine i bez svega. Ali došao je čovjek strani, nema prvo mjesto je pekar, to više vridi nego išta, majica smo podijelili sve. Ovo više vridi. Evo majica, nije! Majica mi vam da, ali ima ovdje puno gritavi ljudi, će ako ne dobiju majicu, popizdit će du. Čekaj, evo ovako, tebi ide treće mjesto, World Legal Cupa, tebi se reka, tebi Vlado u Evropu ide treće mjesto, slikajte. Drugi ide. Ti si mafijaš koji Ovo jesi bi ja sam prvi, stari ja sam ja. To je za pereki, dame, samo. Sam sebi jer sam ipak ja ću biti podijeli drugo mjesto. Ali neće podijeli drugo mjesto, nego da ću tebi majicu nasi da je majicu. kriva što ona, a fotografija. Jel imaš ti? To bi razle zaradio. Nemaš medalj. Traunica, hola,